Na prvom političkom kazalištu susreo se novi oporbeni lijevi centar. U ponedjeljak 21. listopada u kazalištu Mala scena održano je prvo izdanje političkog kazališta, novog prostora dijaloga i promišljanja političkog života u Hrvatskoj s temom Kuda ide Zagreb. Političko kazalište zamišljeno je kao prostor dijaloga progresivnih hrvatskih političkih snaga koje objedinjuje to da dijele poštovanje prema vrijednostima demokratskog građanskog društva, da zastupaju progresivne politike, da se nalaze u političkom spektru od ljevice do centra, odnosno od centra do ljevice, da su u oporbi, da su novijeg datuma osnutka i, što je najvažnije, da su njihovi predstavnici, članovi stranke i pojedinci svojim dosadašnjim radom, aktivnostima i dosljednošću pokazali i ljudski i politički integritet. Sudionici političkog kazališta su političke stranke i nezavisni zastupnici. Ispred Demokrata bio je gospodin Mirando Mrsić. Ispred Glasa gospođa Anka Mrak-Taritaš. Ispred Nezavisne liste Zagreb gospođa Marijana Sumpor. Ispred Nove ljevice gospođa Rada Borić. Ispred Nove politike gospodin Vlaho Orepić. Ispred Oraha gospodin Anton Zorislav Petrović. Ispred Pametnog gospodin Bruno Samardžić. Ispred Radničke fronte gospođa Katarina Peović. Ispred Starta gospođa Dalija Orešković. Ispred Za grad gospodin Svibor Jančić. Ispred Zagreb je naš gospodin Tomislav Tomašević. Sudjelovali su i nezavisni vijećnici i zastupnici gospoda Bojan Glavašević, Tihomir Milovac i Renato Petek. Redoslijed govornika i sjedenja izabrani izvlačenjem iz šešira kako bi se zadržala maksimalna demokratska procedura i uspostavili susreti jednakih među jednakim. Autori i moderatori, a ujedno i sudionici političkog kazališta su Marina Pavković, ekonomistica i doktorica arhitekture, i Marko Torjanac, ravnatelj kazališta Planet Art i nezavisni vijećnik u Skupštini grada Zagreba. Političko kazalište održavat će se jednomjesečno, a sljedeće izdanje u studenome. Želja organizatora je da ono postane prostor dijaloga i razmjene iskustava, ideja i stavova novih političkih snaga koje imaju nova rješenja.